Pozdrav, 20 sati i 20 minuta, vrijeme za emisiju EPK 2020. Mi smo se danas tijekom dana uputili na Trg Svete Barbare, koji će u listopadu zaživjeti u jednom sasvim drugom obliku. Više će nam reći naše gošće iz udruge Portić, iz koje je inicijativa i krenula. Ali na početku vas vodimo u Rovinj. Tamo je na Weekend Media Festivalu predstavljen i dio programa EPK. Ovo je prigoda da se nekako proširi glas o tome da je Rijeka 2020. Europska prijestolnica kulture. Drago mi je da sam ponovo na Weekend Media Festivalu, a ove godine posebno mi je drago što ovdje predstavljamo i projekt Europske prijestolnice kulture, što je izuzetno bitno, jer je ovdje na Weekend Media Festival uvijek networking jedan od najbitnijih u stvari elemenata. Zato jedno čekam da vidim šta će biti. 20.12. 2040. U Rijeci. Znam da je Rijeka 2020. grad kulture, predstavnica grad kulture i ja se nadam da će Rijeka uspjeti to sve izorganizirati što je u planu. To je veliki event, to je veliki događaj, velika stvar za Rijeku i ja se nadam da će ostati svima u lijepom pamćenju kao grad koji, kao grad domaćin koji je 2020. bio primjer svim drugima. 20.40. na Weekend Media Festivalu. Ima! Nova godina i to je ta godina. Ovisi samo mentalno zdravlje nacije, a s obzirom na mentalno zdravlje nacije ima i panike i tiska, ali zapravo u nekom dobrom smislu. Puno tema smo otvorili i na neki način možda i shvatili da kod nas u Rijeci nije tako loše kao što mi u Rijeci uvijek volimo vjerovati da je. Mislim da većina Hrvatske percipira Rijeku kao izuzetno otvoren grad i kulturno užasno bogat i zapravo ono što je ključno raznolik. Ljudi koji se bave ugostiteljstvom, ljudi koji se bave turizmom, ljudi koji se bave investicijama ipak vide da se nešto dešava, da nisu sve bile nekakve prazne najave. A sad cijela priča ide jače i zapravo će kulminirati sa otvorenjem 1.2.2020. Ne zavidim im na velikom poslu koji imaju, ali mislim da će to biti jedan sjajan veliki projekt koji svakako treba popratiti. Pozdrav svima. Znači, Dopalo Voro je program u radu. I kao što znate,
ili možda ne znate, Europska predstavnica kultura ima zapravo tri glavne teme, voda, migracije i rad. I Dopalo Vore je jedan od sedam programskih pravaca koji je zapravo fokusiran na pitanje rada. Program se sastoji od 10 izložbi, 6 instalacija, 6 predstava, više glazbenih događaja, simpozija i međunarodne konferencije. Općenito gledano, kroz program Dopalo Vore, znači stvaramo neke situacije i dovodimo posjetitelje u situacije da razmisle o svojoj poziciji, o, kako bi rekao, o radu kao nekom društvenom odnosu i o tome šta tehnologija donosi. Pri tom se onak nastojimo i zabaviti, jel? Ne samo nominalno, nego faktički doista postaje Europska prijestolnica kulture. To znači da će svi, doista svi, dakle od klinaca, malih, rođenih, tek rođenih beba, preko djece, mladih, ljudi različitih interesa, oni koji vole operu, oni koji mrze operu, oni koji obožavaju suvremenu umjetnost i oni koji uopće ne razumiju, oni koji više zanima povijest i politička interpretacija svijeta, a pogotovo oni koji zanima šta bi se moglo događati u budućnosti, posjetiti Rijeku, posjetiti sve Dopalo Vore programe, a posjetiti brojne druge programe, ostati s nama i što da ne, preseliti se u Rijeku. Hvala. Vidjeli smo program EPK, uspješno je predstavljen u Rovinju, a mi se vraćamo udruzi Portić koja nas je ovdje ugostila. S nama je voditeljica projekta Zorica Radojčić. Više će nam reći o ovoj inicijativi uređenja Trga Svete Barbare, a sve ima veze i sa EPK naravno. Tako je. Projekt je krenuo zajedno sa udrugom Portić. Željeli smo živjeti trgu na kojem se upravo nalazi ovaj prostor i naša udruga. Ideja je da na trgu postavimo neke klupice, ormar za slikovnice, isto tako da i posadimo malo bilja i da sve to postane jedno mjesto druženja i aktivnosti i susreta djece. Dio akcije je već održan? Dio akcije je već održan. Imali smo dva prikupljanja slikovnica za taj ormarić. Hvala svima koji su se odazvali, akcija je bila stvarno uspješna. Evo pa nadam se da ćemo do kraja sve uspjeti tako dobro realizirati. Evo tko je još uključen u projekt? Projekt su uključeni učenici građevinsko-tehničke škole i trgovačko i tekstilne škole, a evo sada nam se javljaju i sa strane, javila nam se banka koja je u našoj blizini, da bi oni voljeli se malo uključiti. Eto, uspjeli smo onom što smo htjeli, pokrenuti zajednicu i oživiti taj trg. Biće jedan lijepi ormar. Biće jedan lijepi ormar koji će oslikati akademska slikarica Mirna Sišul iz Rijeke. U ormaru će se nalaziti slikovnice. Ideja je da djeca sjednu na klupice, čitaju, uzmu slikovnice doma ako im se svidi, neku svoju poklone nekom drugom i na taj način eto promoviramo čitanje, ali malo i animiramo tu djecu kad dođu na trg. Evo, kada bi radovi trebali početi? Radovi su u
tijeku. Nadam se da ćemo do 10.10. 100% sam sigurna biti gotovi i da će službeno otvorenje biti 12.10. To sam htjela znači pitati, imat ćete i svečano otvorenje. Da, bit će 12.10. To ćemo još posebno najaviti, ali sve u sklopu tjedna dobre dječje knjige. Knjige smo evo ovdje snimili, slikovnice. Kakve knjige ste dobili? Jeste zadovoljni? Pa dobili smo jako puno odličnih slikovnica. Moram priznati evo da sam baš iznenađena da su ljudi tako pozitivno reagirali. Baš super. Super. Zorica, hvala vama. S nama je još jedna predstavnica udruge Portić, Iva Horvat Maškarin je koordinatorica volontera. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer. Povod je, dakle, jedan vaš možda čak najpoznatiji projekt udruge Portić, Tete i Barbe pričalice, slave ove godine 10. rođendan i to ste se odlučili na jednu veliku feštu. Da, odlučili smo se na jedan veliki zalog, na veliku feštu, veliki humanitarni koncert koji organiziramo, koji će se održati 24. listopada u dvorani Zamet. Imamo stvarno jedan impresivan broj izvođača. Možda bih krenula i nabrajati, ali ima ih 20, tako da možda bolje da nekoga ne izostavim, ali sve će se znati, plakati će biti ubrzo objavljeni. U krajnjoj liniji mi se već stvarno i reklamiramo, zaista mislim da srećni čuli. Jesu svakako, sigurno. I karte su već u prodaji također neko vrijeme. Motiv da naši gledatelji kupe kartu je taj da je koncert humanitarnog karaktera, za koga je namijenjen? Točno, naravno mi kao Tete pričalice koje pričamo u bolnici na Kantridi, djeci, skupljamo također novac za djecu, za bolnicu Kantrida, za odjele onkologije i neurologije. Evo, Tete i Barbe pričalice su počele nekako čitati s početkom jeseni. Da, eto, sredinom rujna obično počnemo s našim aktivnostima i također mogu slobodno najaviti da početkom listopada će biti i novi ciklus edukacija koji ćemo naravno pravovremeno izvijestiti svakako. Evo, ponovimo još jedan put mi vrijeme koncerta, da to našim gledateljima ostane. Dan im sjedne, to će biti četvrtak, 24. listopada u 19. sati u dvorani Zamet. Hvala Ivi, hvala Zorici, evo zaista hvale vrijedne su obe inicijative. Dakle, djeca u Rijeci, čuli smo, imaju Tete i Barbe pričalice koje im čitaju, udrugu Portić koja se brine za njihovu dobrobit, a prvi u Rijeci će dobiti i prvi u Hrvatskoj će dobiti i dječju kuću, radovi su u tijeku, pogledajmo kako napreduju. Radovi su u tijeku i Riječka dječja kuća, prva takve vrste u Hrvatskoj, trebala bi biti gotova do početka iduće godine. Radovi su u roku, rade se, izvedena je ploča drugog kata i rade se zidovi drugog kata. Radovi su vrijedni 42 milijuna kuna. Smještena u ciglenoj zgradi kompleksa Benčić, dječja kuća prostirati će se na 3 kata. Prvi kat ulaz zapravo u višenamjensku dvoranu koja će služiti i za kino i za manje kazališne projekcije. Biće tu i filmski te glazbeni studio, kao i prostori za radionice. Kat iznad smjestit će se knjižnica za djecu, a na krovu mali amfiteatar. Veći dio zgrade je namijenjen za prostor kojima djeca nešto rade, nego za prostor kojima su djeca pasivni konzumenti i na neki način vjerujemo da je to najbolji način da u budućnosti odgajamo i kvalitetnu publiku i nekakvu djecu koja su u stanju svojom glavom razmišljati. Sve programe i aktivnosti u dječjoj kući provodit će 3 gradske kulturne ustanove, Art Kino, Gradska knjižnica Rijeka i Gradsko kazalište Lutaka. Na trećem katu dječje kuće bit će odjel Stribor, to je naš novi dom. Dobit ćemo gotovo dvostruku kvadraturu od postojeće, što će nam omogućiti da pokrenemo i dodatne aktivnosti za djecu koje sada zbog prostora nismo u stanju ponuditi. Uz fizički objekt programski pravac dječja kuća u sklopu programa Europske prijestolnice kulture stvara razne programe za djecu, poput dječjeg festivala Tobogan, kojeg je ove godine posjetilo 10.000 posjetitelja. Iduće godine slijede i novine. Po prvi puta javnosti predstavljamo program koji se veže na profesora Baltazara. Unutar tog programa održati jedna velika interaktivna izložba na preko 1000 kvadrata. To je prva izložba takve vrste koja je posvećena profesoru Baltazaru. Uz to, za djecu su iduće godine pripremljene putujuće filmske radionice, zanimljive lutkarske predstave te razne umjetničke radionice. Veselimo se izložbi o profesoru Baltazaru, veselimo se dječjoj kući. U sljedećem prilogu upoznat ćemo umjetnike koji će izraditi skulpturu iznad Baške, a sve u sklopu pravca Lungomare.
Kolungo Mare Art se ne dešava samo u Rijeci, gdje je ta Europska prijestolnica kulture titula već po cijeloj županiji. Točnije, Lungo Mare Art je po Kvarneru na 10 lokacija. Neke su na kopnu, neke su na otocima. Ono što radi je da dovodi međunarodne umjetnike na te kvarnerske lokacije koji onda tamo će skrojiti, izraditi potpuno novu, ali trajnu instalaciju, suvremenu umjetničku instalaciju koja će biti postavljena u javnom prostoru. I ono što je bitno napomenuti, svaka instalacija je zapravo inspirirana specifičnom lokalnom pričom, neka koja nije najpoznatija, već rekli bi kao trivijom tog mjesta, i tako da zapravo svaka ima funkciju pričanja te neke priče turistima koji dolaze, a uz to neke imaju i tako evo da su i klupica i sklonište i slično. Jedno od 10 tih Lungo Mare Art pravcu ne događa se u samoj Baški, u mjestu Baška. Događa se na evo, ovim desnim visoravinama kraj Baške, tamo gore gdje se nalaze, lokalci će znati, jako puno suhozida. Točnije, odmah kod Baške je jedan suhozid Mrgari koji se zove Ljubimer, i tamo, evo, na Ljubimeru je naša lokacija gdje se dešava. Pozvani umjetnici jesu Smiljan Radić i Marcela Korea. Smiljan Radić je porijeklom iz Hrvatske, ali oba dvoje su Čileanci, i Smiljan Radić je jedan od najpoznatijih arhitekata u svijetu trenutačno, jedno veliko ime, i zato nam je baš posebna čast da smo njega doveli na tu lokaciju koja je i sama ono da oduzme dah. Vidi se Velebit, Prvić, Baška, ti suhozidi su ludnica, a isto tako i sami suhozidi, cijela njihova priča baštine i kako su nastali, uistinu jaka i posebna priča. Ali ono što je zanimljivo je da će se skulptura morati spuštati sa helikopterom, jer drugačije ne može dogovoriti. Naši suradnici u Baškoj jesu prvenstveno općina Baška, načelnik ekipa koji nam izuzetno puno pomažu. Također tu je turistička zajednica općine Baška koji su nam cijela logistika na lokaciji, i udruga građana Sinjali koji su nam tu isto za potporu da saznamo što više i što bolje u Baštini. Normally our approach to the project is always it's about things, about how the people do the things, made things, and how they express by themselves around the things. And then if you go there up to the hill, you could walk 1 hour there to get there, and you find cypressly some stone walls, really beautiful, and you could find some fragile spring of water around. And you feel this resistance to the weather, and at the same time this fragility and on the space, you know, that is really important for us to try to express this kind of fragility, and then at the same time this resistance to the weather, and to find surprisingly something like a surprise up there, you know, to give to the people who make this trip to find something that they never could find in that place, because you could not transport anything, you know. And because that it's our project called Drops. Drops is something really fragile, and at the same time there are blocks of really beautiful volumes of solid glass. Glass is fragility at the same time, and give you the idea of something building or something made in by others, you know, that you could find surprisingly up there. That is the relation with the neighborhoods, with the landscape. It's about the light, it's about the fragility, it's about the building things, you know. To try to not touch so much the landscape, to keep the landscape by itself, not to touch in any place. You could pick up the things and put away if you want, you know? And that is a no move. It's something to respect about the landscape. That is really important for us all around the world. El lugar y el paisaje para mí es precioso, o sea, es muy... hemos venido otras veces,
O sea, para mí es un regalo poder estar haciendo una intervención en este paisaje, porque nosotros habíamos elegido venir muchas veces con nuestros hijos desde... Yo he venido desde hace más de 20, 30 años, porque tenía unos amigos que vivían acá y la piedra, el mar, todo. O sea, es como un regalo, la verdad. It's part of the surprise, you know, when you go there and you will find this beautiful volumes of crystal, you will feel this kind of how they could do it. Yep. At the same time, you ask this question about the stone walls, you know, yep. How the people do it, you know. It's so strong at the same time, it's the same equilibrium, I think, in between them. And yes, but this is the first time for us to transport something with a helicopter, you know. That will be a really beautiful day for us if we could be there here for sure. Turistička zajednica općine Baška je vrlo rado uključila se u programski pravac Lungomare, EPK. Predstavlja izuzetan značaj za razvoj cjelokupne turističke ponude općine Baška, a osobito u razdoblju proteklih 5 godina, kada poseban naglasak stavljamo na razvoj outdoor ponude, ovaj koncept trajne umjetničke instalacije koji će biti na lokalitetu Ljubimer predstavlja zapravo savršen spoj kulture i outdoora i vjerujemo da će biti izuzetno značajan u smislu dodatnog razloga i dolaska u samu destinaciju naših novih gostiju, a isto tako jedan novi sadržaj za sve goste koje već do sad posjećuju Bašku. I stigli smo do kraja emisije. Nove informacije o EPK 2020 gledajte sljedećeg ponedjeljka u 20.20. Za kraj ćemo još pogledati kako je prošao EPK Flash Mob u Rovinju i Puli. Doviđenja.